Pozdrav lažovi, vrijeme je za rock'n'roll. Danas je dan D, možemo reći dan velikih derbija, Rijeka protiv Hajduka, Dinamo protiv Osijeka i teoretski već danas bi Dinamo mogao postati novi, to jest stari prvak Hrvatske, obraniti titulu, no da bi se zagrijali malo za ove mečeve, da vidimo kako bi se otprilike stvari mogle razvijati, danas ćemo malo prolistati sportske, pogledati neke najzanimljivije izjave, vidjeti koji igrači kojim timovima nedostaju, pa zato udrite jedan like, subscribe-ajte se ako već niste, Instagram je @lažna9, idemo na intro i krećemo. Krećemo sa velikim jadranskim derbijem, dakle Rijeka protiv Hajduka, pa ćemo malo vidjeti šta su neki poznati ljudi rekli uoči ove utakmice. Kaže Ahmad Šarbini, prvi topnik Rijeke u prvoj hrvatskoj ligi, koji je nosio dres Hajduka o današnjem jadranskom derbiju na Rujevici. Naravno neću čitati cijeli intervju, nego samo ono najzanimljivije sam sebi tu zaokružio. Kaže, pred nama jedan pravi derbi, neće biti lako Hajduku danas na Rujevici, no isto tako neće lako biti niti Rijeci igrati. Ulog je velik za oba kluba. Svi znamo što nosi jadranski derbi, kako na terenu, tako i na tribinama. Hajduk je još uvijek u igri za naslov prvaka i danas im ne igra ništa drugo osim pobjede. Rijeka s druge strane igra pred svojim navijačima bez pritiska i opterećenja i po meni su tu oni najopasniji, to im je ujedno i najveća prednost. Da, poprilično realno Mr. Šarbini je ovo izjavio jer Rijeka nema nikakvog pritiska, da li će završiti na četvrtom mjestu ili na drugom, mislim da je poprilično sve jedno. Hajduk mora pobijediti ako želi nastaviti tu borbu za naslov prvaka, pa je tako logično da bi Rijeka mogla biti pa poprilično ili ajmo reći puno opuštenija od Hajduka, što bi nam mogla biti i garancija za njihov prepoznatljivi napadački nogomet, run and gun, i možda čak garancija za dosta golova, možda i kišu golova u ovoj utakmici. E sad, s druge strane kaže nekadašnji centar for splitske momčadi Anton Maglica. Kaže, pitaju ga hoće li finale Kupa Hajduka i Rijeke imati utjecaj na današnji ogled, je li današnji pobjednik stvara neku psihološku prednost. Kaže, neće imati utjecaja, baš nikakvog. Daleko je do finala, a danas obje momčadi imaju svoj motiv za pobjedu. Rijeka želi pokazati kako može s Hajdukom i pritom kroz pobjedu tražiti mali psihološki poticaj, ali ne i prednost za kup. Što Hajduku znači današnja pobjeda, ne treba dodatno naglašavati. Pa, ja bi se složio s ovim, znači kup koji će se igrati finale kupa na Poljudu kad završi već prvenstvo, mislim da ova utakmica neće imati previše veze s time. Dobro, možda će se tražiti neke usporedbe uoči ove utakmice, možda će treneri vući neke paralele, pokušati ispraviti, prilagoditi se još malo bolje jednim drugima, ali da će ovo imati ikakav utjecaj na kup, neki veliki, mislim da ne. E sad, imamo Dambrauskasovu izjavu nemamo, ali imamo recimo jedan dio Tomićeve izjave, kaže Tomić nema nikakvog kalkuliranja, mi tu utakmicu želimo pobijediti, tako da smo s te strane kroz protekli tjedan učinili sve što smo mogli da to ostvarimo na terenu. Atmosfera u ekipi je dobra, pozitivna i svi željno iščekujemo današnji susret. E sad, ono što je po meni dosta zanimljivo, kaže u ove sezone u tri susreta s Dinamom Hajdukovci nisu ni jednom kapitulirali, dakle nisu dobili niti jedan gol protiv Dinama i ako se dobro sjećam u te tri utakmice Dinamo imao samo 7 udaraca u okvir i od mogućih 9 bodova izvukao je samo jedan i to kad je završilo 0-0, ali tako u onoj utakmici. Pa kaže dalje, čiste mreže izašli su iz sva tri najveća derbija. Osijek je Hajdukovcima zabio 3 pogotka u 4 susreta, a dva najveća konkurenta zajedno, dakle Osijek i Dinamo, postigli su 3 pogotka u 7 utakmica. Ali, zato je Rijeka bila nerješiva enigma za obranu Splićana. U 3 dvoboja čak 7 pogodaka su primili bijeli. Nitko u HNL-u nije ove sezone toliko zgoditaka zabio bijelima kao Rijeka. Stoga, pred današnji jadranski derbi, treba vidjeti na koje detalje mora pripaziti Dambrauskasova zadnja linija. Da, vrlo zanimljiv podatak u koji nam govori, pa dobro, Rijeka, ako ćemo biti iskreni, barem meni pod Tomićem igra i najljepši nogomet ove sezone u HNL-u, najefikasniji u smislu zabijanja golova. E sad, to što ih je taj stil koštao možda nekih prosutih bodova, da sad tri kola prije kraja nisu više u borbi za naslov prvaka, to je jedna druga stvar, ali u svakom slučaju Rijeka je definitivno ekipa koja bi mogla
napraviti puno pizdarija Hajdukovoj obrani. Da, jesmo mi propaganda protiv nogometa, jer nogomet se igra na igralištu, nema tučnjave. Šta? Pa, idemo dalje sa zanimljivostima. Kaže, Rijeka je izgubila zadnja tri jadranska derbija na Rujevici, sva tri su odlučena duboko u sudačkoj nadoknadi. Jednom je za pobjedu 0-1 zabio Mijo Caktaš, drugi put je Lovre Kalinić obranio kazneni udarac Franku Andrijaševiću, a Jesenas je prvo Marko Livaja izjednačio u 82. minuti, a onda Jan Mlakar opet debelo u nadoknadi zabio za pobjedu Hajduka 2:3 ili 3:2, i vjerujem da se te utakmice svi sjećamo. Što se tiče sastava za današnju utakmicu, Sportske predviđa sljedeće. Kaže, Rijeka, Labrović na golu, desni bek Solano, lijevo Vukčević, koji po meni inače igra vrlo dobro u zadnje vrijeme, a mislim cijelu sezonu on igra solidno, ali baš ovo zadnjih par tekmi mi je ono brutalan. Smolčić, Krešić, stoperi, Selahi, Gnezda, Čerin na zadnjim veznima, Pavičić, Vučkić, Murić ispred njih i Drmić u vrhu napada. Što se tiče igrača na klupi i što se tiče ozlijeđenih igrača, ovdje ćete vidjeti da je netko u redakciji Sportskih očito popio neku čašicu previše, pa je počeo pisati nešto, ne znam, izgleda kao na latinskom, tako da ne znamo tko je ozlijeđen, ne znamo tko će sjediti na klupi. A što se tiče Hajduka, Hajdukove postave, kaže, Lovre Kalinić na golu, Mikanović desno, Menjak lijevo, Fero, Jelez stoperi, Fosati zadnji vezni, Sahiti, Krovinović, Grgić ispred njega i u napadu naravno udarni tandem Kalinić i Livaja. Na klupi Subašić, Lovrančić, Simić, Čolina, Ljubičić, Bijuk, Kača, Niklić, Pukštaš i nedostaju Mlakar, Atanasov, Vuković, Katić i Edvog, koji su ozlijeđeni. I sad kad smo prošli one najosnovnije informacije, šta možemo očekivati od današnjeg jadranskog derbija, koji bi čak mogao odlučiti o tome u kojem smjeru će ići utakmica koja se igra kasnije, znači Dinamo protiv Osijeka, jer ako Hajduk pobjedi, Dinamo će naravno ići na sva tri boda, a ako Hajduk recimo izgubi, Dinamo će pasati u tom slučaju nerješeno i stvarno neće biti potrebe za nekim forsiranjem. Ne znam, ko što smo rekli, Rijeka će vjerojatno igrati dosta opuštenije od Hajduka, Hajduk će imati taj pritisak, što bi rekli ovi novinari, imperativ pobjede, i ovisi sve, ne vjerujem da će ići glavom kroz zid, da će krenuti ono va-bank Hajdukovci, ali ako rezultat bude nerješen, kad tad će morat malo stisnuti gas, jer nerješeno im ništa ne znači i morat će se otvoriti. Mislim, da me krivo ne shvatim, ne želim reći sad da Hajduk inače igra bunker, da ne igra otvoreno, ali ovdje ipak nije, ne znam, protivnik Istra ili hrvatski dragovoljac protiv kojeg smo također vidjeli da Hajduk kad je zabio onaj prvi gol za 1-0, počeli su se povlačiti svjesno ili nesvjesno, teško je reći, ali neće Hajduk ovu utakmicu ući glavom kroz zid, nego će strpljivo čekati i pratiti naravno razvoj situacije, pa će se onda i prilagođavati svemu. Dakle, Grgić i Fosati će sad napokon, mislim da zadnje dvije utakmice nisu igrali u paru na zadnjem veznom, i to je odlično za Hajduk. Sad Sahiti se isto vraća nakon što je imao tragediju u obitelji i mislim da je ovo realan sastav i da je najjači sastav koji Hajduk može izvesti protiv Rijeke. Rijeka također ono udaran sastav, mislim da nitko od bitnih igrača ne fali, jedino eto ne vidimo tko je na klupi za Rijeku. Vjerujem da bi ovo mogla biti jako, jako zanimljiva utakmica. Naravno, u derbijima je nezahvalno bilo što prognozirati, sve je moguće. Moguće je da utakmica ode, ne znam, sa 0-0 do 80. minute, moguće je da padne već u trećoj, četvrtoj gol i da se utakmica posve otvori i da bude dosta golova, ali s obzirom da inače Hajduk i Rijeka igraju dosta zanimljive utakmice, vjerujem da nećemo ostati razočarani ni ovoga puta. Pa sretno jednima i drugima, i što bi ovaj Rođo rekao, pa kom gaće, pa kom čarape i tako dalje, je li ti jasno? Drugi današnji derbi igra se na Maksimiru u 20 sati i tu ćemo također vidjeti što su izjavile dvije legende. Milivoj Braču, nekadašnji igrač Plavog kluba, koji je uvjeren da će klub iz Maksimira doći do nove titule prvaka. Kaže ovako, vidi, Dinamo ovo osvaja bez daljnjega, ima bodovnu prednost, dočekuje Maksimiru Osijek i Hajduk i znaš kaj, ima bolji momčad od svih. Da ne zaboravim, zna igrati pod pritiskom. Slažete li se sa time ili ne? Nemam pojma, ali ja se baš i ne slažem, jer Dinamo ne izgleda dobro, ne igra dobro, nije uvjerljiv, pogotovo kad uzmemo u obzir
koliko on ima, tu sad opet neki neće složiti, ali po meni Dinamo ima najkvalitetniju momčad, pogotovo širinu na klupi, ali Dinamo to svojim igrama jednostavno ne opravdava. Kaže, Bračun za Osijek, kad treba onda njih nema, pa i u ovoj zadnjoj utakmici protiv Istre nisu mogli držati 2-0. Tu se slažem s njim, zato jer, to mi ja već dugo pričam, ispada da Osijekovi igrači jednostavno pucaju pod pritiskom svaki put kad je ono neka bitna utakmica, kad treba napraviti taj jedan korak više da se zauzme prvo mjesto na tablici ili ne znam, da se stigne Dinamo, oni kad trebaju doći u poziciju da postanu lovina, a ne lovac, oni jednostavno zakažu i pucaju pod pritiskom. Ne vidimo šta je izjavio Osijekova klupska legenda Karačić. Kaže, Osijeku je vrlo teška situacija što se tiče utakmice na Maksimiru, ali možda Bjelica iznenadi postavom. Ne smije se zaboraviti kako je dulje vrijeme kao trener boravio u Dinamu i zna vrijednosti i slabosti igrača i sigurno će se postaviti da iskoristi, da spriječi njihove prednosti, ali i da iskoristi njihove slabosti. Pa dobro, to što je Bjelica bio trener u Dinamu, mislim da mu neće previše pomoći u ovoj utakmici, možda kod nekih pojedinih igrača zna kako dišu i to, ali sad da će biti neka velika prednost za njega, ne vjerujem. Imamo izjavu Ante Čačića dok Bjeličinu nemamo. Kaže Čačić, ispred nas je jako bitna utakmica, prava natjecateljska u kojoj su u igri velika tri boda za nas kao domaćina i naravno za naše goste. Utakmica je to kojom se možemo približiti potvrdi osvajanja naslova, ali ona može Osijeku omogućiti da ostane u utrci za naslov. Bravo Kolumbo, nismo znali. Naravno da idemo na pobjedu, u svakoj utakmici idemo na pobjedu. Puno veći imperativ je na strani Osijeka jer je za njih utakmica eliminirajuća, za nas nije. Mi ćemo i dalje nakon današnjih utakmica držati čelnu poziciju. Eto više, ovo mi se recimo ne sviđa kad jedan trener javno tako nešto ispali da pa makar izgubimo, mi ćemo ostati prvi na tablici. Znači to mi je ono, brate, ko da si mi rekao ono, aj igrajte pa šta bude, pa igrajte pa šta bude, onda poslije utakmice će opet, a nismo dobro ušli u utakmicu. Pa normalno da nismo dobro ušli u utakmicu kad ono, došao si da mi nabriješ tu igrače i onda si, ma ne, bolje da šutim, opet će ispast da hejtam. Uglavnom, to se tiče sastava Osijeka i Dinamo, upitno je kod Osijeka hoće li nastupiti Mile Škorić koji se vraća od te ozljede, još nije 100% spreman, međutim sportske novosti kažu da će Ivušić biti na golu, a Škorić i Lončar stoperi, što bi bio i udarni duo u obrani. Najbolje što Osijek može ponuditi, Čeberko ljevo, Bartolec se isto vraća desno, znači Žaper, Neašmić, dva zadnja vezna, ispred njih Lovrić, Caktaš, Kleinhešler i Mijerez u vrhu napada. Mislim da je to dosta logično, sad da li će baš Mijerez istrčati. Čitao sam u jednom intervju, ja mislim da je Bjelica rekao da je prošlu utakmicu protiv Istre Mijereza nije bilo ni na klupi zato što nije baš dobro trenirao. Izgleda da ima problema s motivacijom čovjek, tako da hoće li danas startati od prve minute, teško je reći. Na klupi imamo još Barešića, Grgića, Miloša, Bralića, Fiolića, Brlika, Fučka, Topčagića i Mancija, nedostaju Leovac, Jugović i Malenica koji su ozlijeđeni. I ovih prvih 11 Osijeka je onako dosta realno. Dok za Dinamo kažu Livaković na golu, Ristovski desno, Bočka ljevo, Lauricen šutalo stoper i Ademi Mišić na zadnjim veznima. Da, izgleda da se neće kockati ovoga puta Čačić kao prošle tekme protiv Lokomotive. Oršić ljevo, Emreli desno, Ivanušić na desetku i Petković u vrhu napada. Hoće li Petković stvarno startati ili ne? To će isto biti zanimljivo vidjeti, pošto ga je prošlu tekmu Čačić ostavio na klupi. Andrić je startao, a i u pretprošloj onoj prvoj Čačićevoj također je Andrić startao i sad odjednom Petković. Vidjet ćemo, možda se čovjek probudio malo. Mislim na Petkovića, ne na Čačića. A i na njega isto. Klupa, Zagorac, Moharami, Perić, Gojak, Tolić, Andrić, Baturina, Jurić, Menalo, Špikić, nedostaju Franjić, Teofil, Katrin, Bulat i Štefulj koji su ozlijeđeni. E sad, imamo još jednu zanimljivost, kaže, otkad je Nenad Bjelica na klupi momčadi iz Gradskog vrta, Dinamo i Osijek odigrali su 6 utakmica, omjer je uravnotežen, 2 pobjede jednih i drugih uz 2 remija, no ono što također karakterizira te utakmice jest malo golova. Nijednom više od 2 pogotka, jednom je Dinamo slavio 2-0, jednom Osijek, uz 2 utakmice u koje je svatko zabio po gol i još 2 u kojima je odlučio 1 gol, bilo je 1-0, opet po jednom za svakoga. Uvijek gusto i uvijek čvrsto. Da, i baš je to ono što ja očekujem od ove utakmice, pogotovo ako Hajduk pobjedi Rijeku, onda će se igrati baš ono
šahovska partija. Iako na tribinama će biti poprilično puno ljudi, gdje mi je sad taj podatak da kaže, u Dinamu kažu da su prodali 9000 paketa za dvoboje s Osijekom i Hajdukom u posljednjem kolu, što je za Maksimir fenomenalno. Ma ti si jedan lažov, ja tebe pamtim cijelo vrijeme kao lažova i kao jednog od vodećih falsifikatora svega. Eto, nećemo previše glumiti dalje Baba Vangu, vidjet ćemo kako će se razvijati ove utakmice i hoće li se prvenstvo riješiti već u ovom kolu ili će ipak doći do još veće drame nego koju sad imamo. Ja bih recimo osobno najviše volio, nek se nitko ne naljuti od navijača Rijeke, da Hajduk pobjedi Rijeku, da Dinamo recimo odigra sa Osijekom nerešeno i da onda dobijemo kompletnu dramu. Ostalo bi 6 bodova u igri, ostala bi 2 kola i onda bi volio naravno da Dinamo na Maksimiru rokne Hajduka i da onda, pošto ću ja ići na tu utakmicu, fino to proslavimo kako Bog zapovjeda. A sad, eto, pišite mi vi kakve vi želje imate. Naravno da će biti puno koji će pisat da žele da pobjedi Hajduk. Daj Bog da pobjedi Hajduk, da pobjedi Dinamo. Igra se 90 minuta, ne daj produžetka, nemoj zaleći. Pa zamisli to. Pa uživajte mi ekipa u današnjem danu, pogotovo ako ćete gledati oba dvije utakmice. Ja neću ići, mislio sam ići na Maksimir, ali ako odem onda bit će mi sve na brzinu, neću stići pogledati Rijeku i Hajduk, tako da zadnje kolo ću definitivno ići na Maksimir, ako Bog da, a ove dvije ću ogledati kod kuće, tako da još jednom, ne znam po koji treći ili četvrti put, uživajte mi danas u ovim velikim derbijima u danu D i vidimo se sutra u analizi ovih utakmica, pa možda čak i cijelog kola. Lijep pozdrav! Sudac, svira kraj! Ne svira, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, Dinamo, ja ćemo se!